Zadarski VIP kafe za sve sudionike hrvatskih svjetskih igara priredio Jadransku noć. Ernesto i Jet Set svoj su dio posla odlično odradili. Da još uvijek nosim za njom, posvi srca živu ranu, koju samo ona liči za. Osim sportaša, u glazbi je uživao i gradonačelnik grada Zadra Živko Kolega. Kako vam se čine sve ove igre zajedno? Lijepo je što su ljudi, Hrvati iz svijeta tu, što postavlja se jedno zajedništvo između domovinske i iseljene Hrvatske. Zajedništvo koje želimo još više njegovati, još više razvijati. Nadamo se da je ovo samo početak. Ne da nije samo ovo početak, nego da zapravo slijedi puno ovakvih susreta u sljedećim godinama. I zadarski su pjevači dali svoj obol igrama. Na Morskim je Orguljama održan veliki koncert i to u organizaciji turističkih zajednica grada i županije. Za onaj glazbeni dio zaslužan je Davor Pekota. Koncert na rivi na ovoj odličnoj, fenomenalnoj novoj lokaciji, dakle staroj na ovoj, na Morskim Orguljama, koncert u čast ovih sportaša naših koji su došli iz dijaspore iz čitavog svijeta sa svih kontinenta, dakle hrvatskog podrijetla, koji se ovdje takmiče, pa zadarski izvođači su poklonili jedan koncert upravo tim mladim ljudima, a turistička zajednica grada i turistička zajednica županije su organizirali, mi smo to medijski kao Novi radio pokrili i pomogli u organizaciji. Molim lijepo. I evo nas opet ondje gdje je sve započelo, u turističkom naselju Zaton. Igre su gotove. Poznati su pobjednici u svim disciplinama i došao je red na podjelu medalja. U disko baru Saturnus nezaboravan ugođaj. Atmosferu su prvenstveno podgrijali Hercegovci. Dečki, zaista znate napraviti feštu. Fra Šimun Šito Ćorić nije mogao sakriti oduševljenje. Na primjer, odmah mi pada na um da je među ovih 30-ak zemalja hrvatski postao internacionalni jezik. Mi smo mislili ljudi će komunicirati na engleskom kad dođe neko iz Švedske, iz Amerike. A odjednom se ustanovilo da ne znaju svi engleski, znaju neke druge jezike, ali svi znaju hrvatski. Iduće igre su, ako Bog da, u ljeto 2009. Planiramo u međuvremenu, razmišljamo o tome da napravimo u međuvremenu hrvatske svjetske dječje igre negdje drugdje, jer da pozovemo roditelje i djecu do 14. godine ili tako nešto. I to je, i rekao bih ovo, jer to ne znamo još, ali ključno je da ovih dana konvencija donese odluku da ćemo ju održati. Onda ćemo tražiti mjesto, a poruka bi bila da ovo što smo zanjihali da ne propadne i da hrvatska vlada, crkva, županija, grad, svi ljudi kao do sada još više poteknu da se iskupi. Druge igre su spektakularno počele, još spektakularnije završile. Pa je, ovo je stvarno fantastičan doživljaj biti ovdje večeras i ne znam, jednostavno fale mi riječi u ovom trenutku, mislim da ovo jednostavno treba doživjeti večeras. Reci mi najava za iduće. Evo, jednu godinu ćemo se malo odmoriti, onda za 2 godine krećemo u promociju i za 3 godine se vidimo opet. Očekuje li ti možda više ekipa, više zemalja sudionika? U svakom slučaju, ja mislim da je realno očekivati da ćemo bar za 20 do 30% povećati broj. A sada podjela medalja. Događaj je to koji će se ovim mladim ljudima duboko urezati u pamćenje. Na koncu i medalja je tu. Pa dobro, nije najbolja, ali okej. Ova atmosfera, jednostavno ništa drugo nije bitno. Ovo je samo da se družimo i da neki ljudi koji recimo nisu znali toliko o Hrvatskoj, koji nisu znali riječi hrvatskog, da sad idu kući s nekim dojmovima i da će sigurno napredovati. Možemo li vas očekivati za 3 godine? Pa sigurno.
očekivali zlato? Da, od početka odmah. Znači Hrvati nisu skromni. Ne, nikako. Dojam igara mi samo reci. Savršeno, super, volili bi ponovo sudjelovati, sve super, sve najbolje. Zadovoljni rezultatom. A i mogli smo i biti malo bolji, ali dobro je. Igre su na kraju, kako ti se sve skupa činilo? A super organizirano i ako bude opet mitno svi opet doći, to je stvarno bilo super za nas. Znači možemo vas očekivati ponovno. Da, bit ćemo sigurno opet ovdje. Hrvati i zlato u košarci. Pa normalno, to valjda ide jedno uz drugo i mislim bilo je jako lijepo natjecanje, puno ovih Hrvata, mislim svi smo Hrvati tu iz raznog dijelova svijeta. Mislim jako nam je bilo lijepo to druženje i mislim da će sljedeće igre biti još bolje. Prve hrvatske svjetske igre, spektakularna sportska manifestacija, okupila je više od 700 Hrvata iz domovine i iseljeništva. Ljubav prema matici zemlji osjećala se odasvud. Hrvati su i ovaj put bili ujedinjeni. Slika govori više od 1000 riječi. Uz himnu igara pozdravljamo vas do 2009. godine, do sljedećih hrvatskih svjetskih igara.